Jedan susret s kojim bih započeo ovo prvi dio našeg razmišljanja i molitve. Isus je obilazio gradom i naišao je na jedno mjesto, kupalište, gdje je bilo puno bolesnika. Bolesnici su se skupljali na to mjesto jer je postojala neka tradicija i uvjerenje da od vremena do vremena siđe u tu vodu Božji anđeo i uzbiba vodu i to učini vodu ljekovitom, i tada prvi koji uroni u tu vodu nakon te pojave bio je ozdravljen, oslobodio se bolesti, ali samo prvi i samo jedan. I kako se to često događalo, očito nije prečesto, tako da su bolesnici čekali i čekali, dugo čekali, nekim danima, mjesecima, godinama, da eventualno dođu na red i iskoriste priliku. I nije nikako čudo da se tu našlo puno bolesnika. Tu bih već sada upozorio na onu jednu našu glad za zdravljem, čeznemo za zdravljem, želimo biti zdravi. Kad kada ljudi kažu najvažnije je zdravlje, drugo kako bude, nisam baš siguran da li to u svemu točno, ali očito to pokazuje koliko je svakom čovjeku jako važno tjelesno zdravlje, pa onda i duševno. I kad kada čak, evo već bi sada upozorio, kad kada ne birajući sredstva, čim se negdje kaže to pomaže, ljudi trče bez kritičnosti. A vrlo je važno ispitati i pitati se šta je to, tko tvrdi, netko ko misli da može pomoći, kojom snagom, kojom silom, u čije ime to radi. Nije nevažno to jako pomno ispitati ako već ideš nekamo potražiti pomoć. Volim isticati već sada za upozorenje, kao ljudi sasvim je zakonito da potražimo pomoć na onaj način kako to ljudi redovito traže u institucijama i profesijama koje su dostupne ljudima da mogu jednim drugima pomoći. Ono što je u granicama ljudske moći, ljudske pameti, znanja, medicine, dakle sve ustanove koje se time bave, i hvala Bogu da ih imamo, i to je sve potpuno u skladu i sa Božjom voljom. I normalno je da tražite na taj način pomoć u svojim redovitim poteškoćama tijela i psihe. Ali sve ne upozoravam, kao kršćane, kao vjernike, ako znajući da je medicina ograničena, da je ljudska pamet ograničena, da ljudi ne znaju sve, pa i liječnici priznaju, čast ovim našim liječnicima tamo u kutu, ali i liječnici priznaju da ne znaju sve i da ne mogu sve odgonetnuti niti svemu dati lijeka, onda vas molim, znate, ako tražite čudesa, čudesnu pomoć, onda je tražite od Isusa, a ne od čovjeka. Budite tu jako oprezni da vam se ne nametne neki autoritet koji se želi predstaviti kao božanstvo, jer bismo mogli pogriješiti protiv prve zapovjedi Božje. Ja sam Gospodin Bog tvoj, nemaj drugih bogova uz mene. Dakle, i ovdje, evo, sletilo se puno bolesnika, makar izgleda bilo čisto što se tiče nekog udaljavanja od Boga, jer je bilo povezano sa Božjim anđelom koji je navodno na taj način činio u jednom času tu vodu ljekovitom. I dolazi sada Isus na to mjesto i vidi mnoštvo bolesnika. Jasno, Isus ima dovoljno ljubavi i snage da sve ljude ozdravi, ali nije to cilj Isusa, nije zato došao. On je došao donijeti spasenje, došao je navijestiti riječ, došao je probuditi vjeru,
Dakle, ne želi na brzinu, automatski, čarobnim štapićem rješavati ljudske probleme, a da se u čovjeku ne dogodi nikakva kvaliteta, nikakva promjena života. Zato je na tome mjestu pristupio samo jednom čovjeku, samo jednom jedinom čovjeku. Sveti Ivan nekako voli naglašavati kroz svoje evanđelje da Isus tu bira najteži slučaj, pa je naišao na čovjeka koji je bio teško, teško bolestan. Evo, zadržao se s njime u razgovoru, počeo je razgovarati s čovjekom. U Isusovoj terapiji, ako to tako mogu reći, u Isusovu postupku, jako je važno baš to da je Isus uvijek našao vremena za čovjeka. Oko njega su bile mase, ali je on vidio čovjeka. On se znao otkinuti od mase da bi mogao biti s čovjekom. Tako je pristupio i ovom čovjeku i počeo je s njim razgovarati, darovao mu je malo vremena. I smatram da je to prva terapija Isusova, terapija ljubavi, da je poklonio čovjeku vremena. Od Isusa smijemo puno toga učiti. Naučimo i to. Kad bismo imali više vremena za drugoga, za čovjeka kraj sebe, kad bismo imali vremena u času kad je to tako potrebno, kad bismo osjetili to, kad bismo vidjeli takve časove, ma već samom prisutnošću mogli smo ublažiti puno boli i puno patnje ovoga svijeta. Kad bismo zato imali njuha osjetljivosti. To je ono što bi nas Isus želio poučiti, jer je velika rana današnjeg čovjeka i čovječanstva, ma bilo je to tako i prije, rana ljudi, da se čovjek često osjeti sam. Kao da prolaze ljudi kraj me, a da si ti sam. Živiš u velegradu, a sam si. Da ljudi često žive u toj traumi osamljenosti. Evo, Isus ima vremena. Isus poklanja tom čovjeku koji je očito bio zaboravljen, poklanja mu svoje vrijeme, ne rješava ništa na brzinu, najprije mu daje, sebe mu daje najprije. I tako razgovara s njime, to ima i u drugim slučajevima, evanđelja vole to naglasiti, da Isus razgovarao sa bolesnikom, da se zaustavio malo s njime. Dakle, najprije razgovara s njime i tako je doznao da je taj čovjek već 38 godina bolestan, bio je uzet. Tada još nije bilo kolica, pa je ležao na nosilci. Tada su ga morali nositi. Bio je upućen na druge. Zamislite, 38 godina. To je strašno veliki bolesnički staž. Toliko vama treba otprilike da zaslužite penziju. Kakva takva, znate. Ali treba otprilike toliko radnog staža, 40 godina, 35 godina. Dakle, ovaj čovjek je bio cijeli svoj aktivni vijek bolestan. Pitamo se šta je imao onda od života. Tu negdje je i naše poimanje života, možda valja staviti u pitanje. Dakle, taj čovjek je evo tako bolovao. Ljudi su ga donijeli ujutro njegovi valjda. Odležao je svoj dan tu u tom blizini toga ljekovitog kupališta, a onda navečer su ga odnijeli natrag i tako dan za danom. Isus evo ulazi u muku njegova života. Isus se zaustavlja s njime, razgovara s njime i na koncu ga Isus pita: želiš li ozdraviti? Čudno izgleda to pitanje, čudno zvuči, tko ne bi htio ozdraviti, pa to, zato je tu, zato se nalazi tu. No, ovo je seminar ozdravljenja, pa bi želio i ja to naglasiti i upozoriti malo na Isusove naglaske, Isusove sadržaje. Dakle, želiš li ozdraviti? Pita Isusovog čovjeka zašto? Ma jednostavno zato da upozori Na ono što se događa kad Isus ozdravlja. Isus nije neki iscijelitelj, jednostrani iscijelitelj,
koji želi iscijeliti samo ono što mu sada naručiš. Isus je više od toga. Isus daje sebe i sa ozdravljenjem koje uslijedi, on želi da se dogodi i nova kvaliteta u životu čovjekovu. Ako želiš ozdraviti s Isusom, Isusovom snagom, onda je to izazov, onda je to poziv, onda je tu Isus zove da od sada živiš onako kako to On hoće. Da od sada živiš na nov način. To je taj izazov Isusov. Želiš li ozdraviti? Da sada kreneš za Isusom. Mnogo puta su u Evanđelju spominje se kada su bolesnici ozdravili, da su osjetili silan poticaj da od sada idu za Isusom. To znači njihov se život promijenio, ne samo zdravstveno stanje. Njihov se život promijenio. To je ono što Isus hoće izazvati i u svakom onom koga na taj način susretne. To je ono što će sigurno Isus tražiti i od tebe i na ovom seminaru. Došao si očito sa željom da ozdraviš, ali bih volio da čuješ poruku jednako tako. Isus se daje, u paketu se daje. To je za Isusa ozdravljenje i obraćenje i promjena života. Nova kvaliteta. Za Isusa ozdravljenje znači jednako tako da sada možeš svoje zdravlje i svoje snage trošiti na dobro bližnjega. Kao što je On istrošio svoje sile na dobro bližnjega. Za Isusa to znači da u buduće ne živiš sebi ni za sebe, nego za druge. Želiš li ozdraviti? Da ti zdravlje ne bude na propast, da ti ne bude na prokletstvo, nego na blagoslov. I moramo se priznati koliko puta ljudi i mi sami trošimo svoje zdravlje na grijeh, na zlo, a ne na blagoslov. Dakle, Isus želi da tvoje zdravlje služi dobro i služi blagoslovu. Želiš li ozdraviti? Isus koji liječi slijepa čovjeka govori učenicima, ako te oko sablažnjava, iskopaj ga. Bolje ti je s jednim okom ući u život nego s oba oka ući u pakao. Dakle, Isus vraća slijepima vid, ali ti govori što se tiče fizičke dimenzije ljudskog gledanja, bolje ti je jednog otići u život ako te oko sablažnjava. Dakle, nije zdravlje uvijek na blagoslov. Ako te ruka sablažnjava, odsjecuje, bolje ti je s jednom rukom ući u život nego s oba dvije u pakao. To je poziv na novu kvalitetu života, jer je ovaj život zapravo izgradnja onoga pravoga, vječnoga, Božjeg života i kraljevstva Božjega. Isus želi da svoje zdravlje u to ugradiš. Želiš li ozdraviti? Želiš li ozdraviti da sada ideš za mnom? Želiš li ozdraviti da sada živiš na moj način? Želiš li tako ozdraviti da od sada svoj život trošiš u ljubavi za druge? Sve su to izazovi ovog pitanja, želiš li ozdraviti? Isus pita i zato se ne čudimo tom pitanju, konačno i druge Isus je znao pitati na sličan način. Sada, šta odgovara ovaj uzeti? Uzeti odgovara riječima, Gospodine, nikoga nemam tko bi me uronio u kupalište kad se voda uzbiba, dok ja stignem drugi već prije mene siđu. Gospodine, nikoga nemam. Evo, zadržao bi se na tim riječima. Taj čovjek zapravo s ovim riječima izražava svoju pravu dijagnozu. Njegova najvača muka je to da nema nikoga. Teško mu je i što leži, ali osjeća da je sve više na teret drugima. Da drugi više nemaju za njega strpljenja. Osjeća da bi drugima bilo lakše da ga nema. Da bi bilo ljepše da ga nema. Manje bi bio kompliciran život. Sve to osjeća taj čovjek. Čovjek koji želi ozdraviti. Osjeća da je težak svima. Pa možda i sam sebi već težak. To se dodirujemo nekih dimenzija života i našega života. Dodirujemo se jedne teme koja je strašno važna i volio bih danas malo iščeprkati u našim srcima. Znate, svi smo stvoreni za ljubav.
u korijene ljudskoga bića Bog stvoritelj je stavio čežnju za ljubavlju. Potrebni smo ljubiti i biti ljubljeni. Tako je Bog stvorio čovjeka. Sjetite se kada je stvorio Adama i kada je pred njega iznio sva druga stvorenja kojima je Adam nadjenuo ime, nije se našlo ni jedno stvorenje koje bi bilo slično Adamu. I onda je Bog rekao, nije dobro da čovjek bude sam. Načinimo mu družicu. Ali baš te riječi, nije dobro da čovjek bude sam. Čovjek nije stvoren da samuje. Čovjek je stvoren da se daje, da se razdaje i da prima. Ali to je tajna i Božjega bića. To je tajna i Bog nije samac. Nama se Bog objavio kao zajedništvo, kao presveto trojstvo. Isto tako u sebedarju, u darivanju. I tajna presvetog trojstva, koliko god nam je nedokučiva, u jednom nam je dokučiva, u ljubavi, kojom se Otac daje Sinu, Sin Ocu, i da je ta ljubav Duh Sveti. Toliko znamo, toliko smijemo nekako ljudski nagađati o tajni presvetoga trojstva. Dakle, i Bog je darivanje, izlijevanje, ljubav. I rekao je Bog, načinimo čovjeka na svoju sliku. To je ta slika Božja u nama, u korijenima našega bića, gdje je čovjek pozvan na ljubav, da ljubi i da bude ljubljen. U nama postoje mnoge čežnje, mnogi nagoni, mnoge potrebe života postoje u nama. Osjećamo glad, trebamo hranu, osjećamo žeđ, moramo piti, to su sve potrebe tijela. Osjećamo i druge nagone u našem tijelu, koje su sve od Boga stavljene u nas. Imamo nagon za zrakom, dišeš, a ni ne misliš na to, to ide jednostavno, već instinktivno. Sve su to potrebe, sve su to nagoni u nama. Ali više od tih nagonskih potreba ljudske naravi, ljudskoga bića, svi mi nosimo u sebi nagon, potrebu za ljubavlju. To je iskonske, to je dublje u nama, i od ovih fizičkih nagona. Bez toga se ne može živjeti. Stvoreni smo da ljubimo i da budemo ljubljeni. To je osmišljenje ljudskoga bića. Potom se afirmira naša egzistencija. Sjetite se da procvatemo kad osjetimo da nas netko voli. Život ima smisla kad osjećamo da nam se netko raduje. Sve je tako divno, krasno, kad osjećamo ljubav oko sebe. Tada život ima smisla, puni smo optimizma, puni nade. Mnoge muke ljudske počinju baš tu gdje zataji ljubav. Kad osjećaš da te nitko ne voli, da si svima višak, da te svatko izbjegava, da si težak nekima. To sve polako, polako gasi u nama smisao života. To je muka životna. Nikoga nemam. To ulazimo u tajnu, tajne ljudskoga bića i ljudskog smisla, smisla života. Kad osjećamo ljubav, život ima smisla, jer je potvrda životu ljubav. Potvrda životu, kad ti netko kaže, divno je što postojiš, radujem ti se, veselim te, volim te, to je potvrda života. I ti možeš tu potrebu drugome dati, volim te, radujem ti se, drago mi je da postojiš, volim te kad te vidim. I tako dalje. Sve su to afirmacije života. I treba nam to. I zato smo darovani jedni drugima. Zato se jedni drugima na taj način darujemo i prihvaćamo jedni druge. Upravo to je ta tajna ljudskoga bića. Potreba za ljubavlju. Afirmacija ljubavi. I kad je nemamo, događaju se devijacije. Silno smo potrebni ljubavi, nemaš je. Ljudi traže neke erzace, neke nadomjestke. Pa se ljudi utapaju onda u drogi, u alkoholu, u seksu. Traže nadomjestak za ljubav. Tražiš ljubav, a gubiš se u trenutačnom užitku. A trebaš ljubav. Želiš biti sretan, a gubiš svoj život u jednom trenutačnom zadovoljstvu droge ili alkohola koje te ne može usrećiti. Ali sve to govori o ljudskoj čežnji za srećom, čežnji za puninom, čežnji za smislom. I tako nas je Bog stvorio. Tu možemo jedni drugima puno pomoći, da ljudi kraj tebe budu sretni.
da ljudi kraj tebe budu radosni. Možemo pomoći, moramo pomoći. To je naš poziv, poziv čovjeka da usrećuješ drugoga. Bez toga nas nema, bez toga ne možemo živjeti. I zato ljudi, evo, to su, znate i vi sami, pa znate kako vam je kad netko zaboravi na tebe, zaboravi da si imao rođendan, zaboravi da ti nešto treba, zaboravi da si bolestan, zaboravi te pitati kako si, već ti danima netko ne telefonira, a očekuješ to. Sve su to naše svakodnevne muke i rane. To su zaboravi. Osjećaš se odbačen, osjećaš se zaboravljen. Život gubi smisao, gubimo tlo pod nogama. Nikoga nemam, kazuje ovaj čovjek, nikoga nemam. Ja smatram da je to je problem čovjeka od koljevke pa do groba. Upozoriš na problematiku, recimo, bolesnih osoba i danas, starijih osoba i danas. Ja razumijem čak i ukućane ovog čovjeka. Lako je dvoriti nekoga mjesec dana, pa i dva mjeseca, možda pola godine, ali godinu dana, dvije godine, pet godina, nije lako u svemu morat posluživati drugoga. Pa 10 godina, ovaj već 38 godina, gotovo bismo rekli, ma razumijemo i ukućani da im je svega dosta, jer smo ograničeni. Trebamo snage u tom pogledu. Nismo savršeni, nismo sveti, to se i nama može dogoditi. Da nam bolesni smetaju. Da se radujemo kad je netko zdrav. Da se radujemo kad je netko mlad. Da se radujemo kad je netko u radnom odnosu, kad donosi, kad privređuje. Tada nam je dobro došao. Ali kad dođeš u penziju, kad više ne možeš privrijediti, kad moraš i sam tražiti pomoć, kao da više nisi tako dobro došao. Koliki starci smetaju mladima danas? Bilo bi im lakše da ih nema. Koliki daju to do znanja svojim starijima, nažalost. Daju do znanja, to su traume i današnjega društva, jednako tako. I to nažalost ljudi kažu i daju do znanja i pokazuju to. To su rane, to su boli današnjeg čovjeka. Koliki starci su, nema, više niko ih se ne pita za njih. Negdje su na stacionaru, negdje su u domu, više niko za njih ne pita. Zamislite traumu, dok je čovjek aktivan, dok pridonosi, dok zarađuje, dok je nešto, svi plešu oko njega. Kad prestane posao, kad ode u penziju, a penzije su jadne, znate i sami kakve jesu, kao da više nikom nisu interesantni, polako se gubiš, niko više ne pita za tebe. Nikoga nemam, gospodine. Provjerim, ali u svome životu, koliko ljudi, kao da ne postoji više za tebe, zaboravi si ih, možda nisi smio. Ili koliki ljudi su tebe zaboravili, a misliš da nisu smjeli. To boli. To su rane čovjeka, rane čovječanstva. Gospodine, nikoga nemam. Dakle, ima trenutka kad čovjek pokaže nekome, nisi mi dobro došao. Nisi mi dobro došao, ili pokažeš, ili se sakriješ, ili ne želiš nekoga primiti. Ne damo dovoljno afirmacije ljubavi čovjeku kraj sebe. Kad nam smeta netko, ja ću se vratiti moralno na onaj jako osjetljivo pitanje i čovjekova nastajanja, čovjekova korijena ljudskoga bića. Koliki ljudi smetaju već, samo su začeti, samo su pod srcem majke, već smetaju. Ljudsko biće, subjekt, ima dušu, osoba, pod srce majke. Ali smeta ekonomski, poremetiće ritam života, jer se život jako mijenja sa jednim djetetom. Smeta. Kolika djeca ne dočekaju svjetlo dana, jer smetaju. A nikome ništa nisu skrivili. Ali nema srce koje će ih prihvatiti s ljubavlju. Afirmacija. Svakome od nas treba afirmacija ljubavi, ljubavi. Dakle, to je rak rana čovječanstva. To je nešto u čemu bih želio da molimo Isusa za pomoć. Da molimo njegovu ljubav. Ozdravi, najprije ozdravi nas od tih praznina i tih rana zbog toga što nismo doživjeli ljubav, što nam je uskraćena, što smo osjetili, imamo osjećaj odbačenosti, neprihvaćanja. A drugo, da nas isto tako izliječi kako nitko kraj tebe ne bi više nikada rekao nikoga nemam.
A možda još uvijek netko govori, a kraj tebe je, čak tebi povjeren, ali za tebe više ne postoji. Onda smo krivi, evo, umnaža se, uvećava se taj istočni grijeh čovječanstva. Gospodine, nikoga nemam. I tada Isus govori, tom uzetome, ja ću malo to interpretirati, evo sad sam ja tu. Sad imaš mene. Ja sam i za tebe došao. Baš za tebe. Moj život je tebi posvećen. Evo, nad tobom se zaustavljam. Želim da osjetiš moju ljubav. Želim da od sada više nikada nisi u situaciji da pomisliš da nikoga nemaš, jer ja sam tu. Ja sam se za tebe rodio, ja sam za tebe živio, za tebe trpio, za tebe umro, za tebe uskrsnuo. To je Isus. Isus koji će vam uzeti me nešto slično reći, evo ja sam tu sada, ja ti darivam život, ja ću ti dati smisao života, ja ću ti ispuniti tvoj život. Ma ne samo da ćeš se dići na noge, ne samo to, i više od toga, sad sam ja za tebe, imaš mene. Mi smo došli na ovaj seminar da susretnemo Isusa, da otkriješ Isusa, da ga imaš, da je on sada tu za tebe. I ja te, Isuse, već sada molim da liječiš sve rane ostavljenosti, odbačenosti, neprihvaćanja, pomanjkanja ljubavi koje se znadu nagomilati i u ritmu našega života. Ja te, Isuse, molim za sve razočarane ljude u najbližima. Ja te molim, Isuse, za sve bračne drugove koji su doživjeli brodolom ili su u krizi, jer su se iscrpili, jer nemaju više ljubavi kojom bi trebali jedno drugo podržavati u životu. Ja te molim, Isuse, da liječiš te rane. Molim te, Isuse, za sve rane roditelja koji su osjetili da ih njihova djeca više ne slušaju, da više za njih ne mare, koji su otišli svojim putem i kao da su im stari već na putu i ne žele više za njih brinuti. Ja te molim, Isuse, za sve roditelje koji su, za sve očeve, sve majke, koji su možda na krivi način osjetili kao da im jedno dijete više smeta i možda su učinili nešto što je protivno životu, što je grijeh protiv života pod utrobe majke. Ja te, Isuse, molim za sve one koji su doživjeli ranu, da su tehnološki višak, da više ne mogu imati radno mjesto, da su tamo baš višak i tako se to i službeno govori. Isuse, oslobodi ih i te rane i te krize, Isuse, nedostatka i pomankanja posla zbog viška radne snage. Isuse, teško je osjetiti da smo višak, da sam višak, da mi više nitko ne treba. Liječi, Isuse. Liječi, Isuse, one koji na česte molba i odazive na natječaje doživljavaju to isto, da nisu potrebni, da su prekasno stigli, da se netko drugi snašao na drugačiji način i da tako uzalud čekaju na svoje radno mjesto. Isuse, liječi, liječi sve koji su na bilo koji način osjetili da su zaboravljeni. Liječi bolesnike, Isuse, koji su već predugo bolesni i ne mogu više računati na strpljivu ljudsku ljubav svojih najbližih. Liječi, Isuse, naše starije, starce po staračkim domovima i po drugim institucijama, ili starce po našim stanovima koji osjećaju da mladima smetaju i da im više nisu tako dobro došli. Toliko toga te, Isuse, molim da liječiš sada u srcima svih prisutnih. Liječi sve, Isuse, koji su na bilo koji način bili povrijeđeni, ranjeni u svome srcu, koji nisu doživjeli ljubav, Isuse, gdje su je očekivali. Posebno te molim, liječi sve koji su razočarani u ljubavi, koji su osjećali i očekivali, Isuse, toliko toga, a razočarani su od osoba koje su im okrenule leđa. Isuse, ali liječi i sve one osobe kojima smo možda mi to prouzročili, koji trpe zbog nas, Isuse, kojima mi nismo umjeli, nismo znali ili htjeli darovati ljubav.
Danas te molim, Isuse, na ovom seminaru za ozdravljenje, ostvari, Isuse, bolje međuljudske odnose, da se ispuni svaka praznina, Isuse, onih koji osjećaju pomankanje ljubavi i gube tlo pod nogama. Dođi, Isuse, u srce svakoga od njih i daruj nam svoju ljubav. Volim da to molimo i jednom pjesmom. Dođi, Isuse, pogledaj me, čuj moju molitvu, sliši me, to je refren. A Kitice zna Danijela, pa bismo mogli, je li tu Danijela? Je. Pa bismo mogli to pjevati kao refren i slušati Kitice kao molitvu. Bismo mogli već osjetiti blagoslov ove molitve, onda te molim radi povećanja ljubavi prema bližnjemu i da se nitko ne osjeti ovdje osamljen i odbačen, reci svome susjedu lijevo i desno, baš mi je drago da kraj mene sjediš. Vraćam malo još, baš na tajnu Boga stvoritelja, najprije ću zaokružiti ovaj susret s ovim uzetim, on je lijepo završio, makar sa jednim upozorenjem. Dakle, Isus mu je konačno rekao, jasno, ustani, uzmi svoju postelju i hodaj. I zdrav je krenuo kući svojoj. Ali, nakon izvjesnog vremena, Isus je ponovno susreo tog čovjeka u gradu. I tada je Isus imao potrebu da tom čovjeku rekne, vidiš, ozdravio si, ali sada pazi kako živiš da ti se što gore ne dogodi. Pazi kako živiš. Sad Isus očekuje da i njegov kompletan život bude kvalitetniji. To je vrlo važno u kontekstu ovog ozdravljenja registrirati. Isus tu želi da sve od sada u njegovom životu bude drukčije i bolje. No, sad se vraćam malo baš na tajnu ljudskog bića. Ja moram malo ući u misteriji čovjeka, dotaknuti takozvanu kršćansku antropologiju, kršćansku viziju čovjeka, kako bismo mogli nekako osjetiti ma što Bog o nama misli, ma kako nas Bog gleda. Da previše zaboravljamo na to, pa ovisimo o ljubavi ljudskoj, a to je krhko. Isus bi to rekao otprilike, tada smo kao trsti kako bi vjetar ljulja. Nismo stabilni jer se ne držimo korijena. Dakle, Isus nas upozorava na to. Znači, vratimo se korijenima, vratimo se ljudskom pozivu, vratimo se nakani Božje kad je stvarao čovjeka, da otkrijemo vlastiti poziv i odabranje. Pa bih želio samo malo prokomentirati misterij čovjeka kako nam se otkriva u Bibliji kroz opis stvaranja. To je vječna poruka i prva stranica teologije i vjeronauka, opis stvaranja. I dobro se vraćati na to, konačno to je i prva rečenica našega vjerovanja. Vjerujem u Boga Otca, svemogućega stvoritelja neba i zemlje. I ne možemo preskočiti tu tajnu ili misterij Boga stvoritelja i ući u misterij zapravo onda najuzvišenijeg stvorenja, a to je čovjek. Bog je stvorio svijet prema našem nedjeljnom vjerovanju, jasno, on je stvorio i vidljivi i nevidljivi svijet. O nevidljivom svijetu nećemo sad jako puno, dotaknut ćemo to kad dotaknemo zlo i zloga, ali govorimo o vidljivome svijetu. U vidljivom svijetu Biblija nam govori na slikovit način, zapamtite, to su slike. Dakle, govori nam u slikama stvaranja, nije zapis, reportaža, povijesni spis, nego su to memorija čovječanstva izrečena u slikama kako se nekako prenosila od koljena na koljeno. Dakle, tako u tim slikama nam i Biblija govori o stvaranju, ali su u tim slikama dane vječne poruke vjere. To su poruke, to su istine vjere. U tim istinama vjere nam je rečeno, evo, da je Bog sve stvorio. To je ono što će
Kasnije Mojsiju biti rečeno u 10 zapovjedi Božih: ja sam Gospodin Bog tvoj, nemaj drugih bogova uz mene. Jedan je Bog, Gospodin Bog je jedan, naglašava knjiga Postanka, a potom i knjiga ponovljenog zakona, što i mi recitiramo u Božjim zapovjedima. Gospodin Bog tvoj je jedan, jedinstven. Zašto je bilo potrebno to govoriti? Upravo zato jer su Izraelci živjeli u moru drugih naroda koji su bili i veći i moćniji, Babilon, Egipat, Asirija, dakle i veći i moćniji, a nisu imali vjeru u jednoga Boga. Oni su se mučili u svom naravnom traganju za svjetlom sa mnogoboštvom. Izraelci imaju objavu Boga. Zato je u njima jasnoća vjere u jednoga Boga. A onda im je tu jasnoću vjere u jednoga Boga trebalo potkrijepiti, trebalo ih ohrabriti u toj vjeri. Pa su onda, evo, u opisu stvaranja se to govori. Bog je sve stvorio, stvorio je sunce, baš nabraja knjiga Postanka. Stvorio je mjesec, stvorio je zvijezde, zemlju je stvorio, kopno i more je stvorio, rijeke je stvorio. Zašto? Ma da Izraelci shvate da su to sve stvorenja. Sjetite se, u ono vrijeme, u to njihovo vrijeme, piše, znamo iz povijesti, da su svi okolni narodi više manje smatrali sunce božanstvom. Ma ne, Bog je stvorio sunce. Sunce je divno, ali je stvorenje. To je poruka stvaranja. Mnogi narodi su smatrali mjesec božanstvom, božicom. Ma mjesec je stvorenje, Boga je stvorio. Mnogi su nabrajali božanstva po planetama, Saturn, Jupiter, Mars, Venera itd. Ma to su samo stvorenja, Bog je stvorio zvijezde, samo su stvorenja, Bog je jedan. Stalno ponavlja knjiga Postanka, to je razlog onog ponavljanja, kako nam to donosi, nabrajanje koje nije cjelovito ni kompletno, nego koliko je to u ono vrijeme piscu bilo dovoljno za prenijeti čitatelju osnovne poruke vjere. I tako dalje, znate, zemlja nije božica, makar su Grci imali božicu zemlje. Zemlja je stvorenje, more je stvorenje, kako god strašno bilo i neukrotivo, ono je samo stvorenje. Vjetar je stvorenje. Sve nam to govori knjiga Postanka i nama to treba malo ponavljati da nekako ne brkamo. Priroda je divna jer ju je Bog stvorio. Priroda nije Bog, kako bi se nekako nekim panteizmom htjelo prošvercati u ljudsko vjerovanje. Dakle, da znamo razlikovati stvorenje od stvoritelja. To stalno naglašava knjiga objave, Biblija. I onda kazuje, evo, u 6 dana je Bog stvarao. Zašto 6 dana? To je isto slika, to je pjesnička slika. Trebala je piscu. Zašto? Ma trebala je piscu da naglasi tebi i meni i njima tada da je Bog sve to stvorio, od Boga sve postoji. To je sve darovano čovjeku. Bog je rekao čovjeku, evo sad ti vladaj nad time, upravljaj time. Ali, da se ne bi čovjek osilio, da ne bi čovjek prepoznao u tome darove Božje, da ne bi čovjek zaboravio Boga, onda mu je potreban jedan dan da počine i da zahvaljuje Bogu. Dan kada će Boga priznati gospodarom. To je jako važno, institucija nedjelje, Dana Gospodnjega ili u Starom Zavjetu subote, to je dan kada je čovjek morao stati i znati za sve ovo moram Bogu zahvaljivati. Kad više nije smio ništa raditi, ni obrađivati, ni dirati, samo Bogu zahvaljivati za sve što mu je Bog darovao, da to čovjek ne zaboravi. Mi zaboravljamo na to jer danas ljudi sve više nedjeljom rade. Zaboravljamo na Boga koji nam je sve dao, jer čovjek misli da sve može sebi priskrbiti, da može sve sebi nabaviti, da može sebi osigurati život. To je to prokletstvo bezbožstva i bogatstva u kojem čovjek kao da više nema mjesta za Boga. I zato naši biskupi itekako naglašavaju da ne zaboravimo nedjelju kao dan gospodnji, jer nam nedjelja u nama čuva taj mentalitet ili to uvjerenje, ma za sve Bogu zahvaljujemo, sve je Bog nama povjerio.
da se čovjek ne osile i ne pomisli da je on božanstvo. To je ta institucija nedjelje. To je trebalo reći Židovima, zato pisac piše u toj slici od 6 dana, a 7. dana Bog počinu. To je trebalo napisati i zato što je već postajao, to je izvještaj o stvaranju, nastao je poslije izlaska iz Egipta, poslije Sinajskog saveza. Dakle, nakon što su Izraelci već imali 10 zapovjedi Božjih sa zakonom, spomeni se da svetkuješ dan subotnji. Dakle, trebalo im je da i viziju stvaranja vide u tome svjetlo. Sve to tajna, evo, i poruke te slikovitog opisa stvaranja. I još nešto, u tom slikovitom opisu stvaranja sasvim je jasno rečeno da je čovjek posljednje, ali i najizvrsnije Božje biće. Ja bih ovako otprilike rekao, Bog je sve stvarao radi čovjeka. Da ima kamo čovjeka staviti. Dok nije ukrasio zemlju i nebo svjetlilima, zemlju, kopno, more, zrak, živim bićima, kad je sve to okitio, onda pristupa stvaranju čovjeka. I smijemo s pravom reći da Bog sve stvara radi čovjeka. Radi čovjeka stvara. Da ima kamo čovjeka staviti. Sve što gledamo, sve čemu se divimo, sve to Bog stvorio radi čovjeka. Ja bih volio da jedan put vi Zagrepčani prošećete malo prema Sljemenu, pa da samo u sebi ponavljaš ono, Bože, sve si to radi mene stvorio. I svako stablo, i svaki list, i svaku travku, i svaki cvijet, i mjesec, i oblake, i sunce, i vjetar, sve si radi mene stvorio. I to je istina. Da ima kamo čovjeka staviti. A čovjeka je Bog stvorio radi sebe. Da ima biće koje će ga ljubiti. Čovjeka je stvorio radi sebe. Jer jedino čovjek može svjesno slaviti Boga. Samo čovjek. Sva druga bića slave Boga svojim postojanjem. To su divna Božja stvorenja. I mi se divimo i moru, i Jadranskom moru, i obali, i Kornatima, i Plitvicama, i Triglavu, i Velebitu, i Špiljama, i Postojni. Divimo se. Ali to su sve Božja stvorenja, znate. Sve je to stvoreno radi čovjeka. Bog je iznad svega toga. Čovjek je iznad svega toga. Čovjek je vrhunsko Božje biće. Samo čovjek može svjesno slaviti Boga. Ovo sve postoji i to je slava Božja. A čovjek mu izdaje hvalu i slavu. Samo čovjek može pjevati Bogu hvalu. Samo može čovjek pjevati pjesme koje mi pjevamo ovdje. Samo čovjek može dizati iz ruke u zrak i slaviti Boga. Samo čovjek. Svjesno slaviti Boga. I sjetite se onog prvog odgovora u starim katekizmima na pitanje zašto smo na svijetu. Da Boga spoznamo, da ga ljubimo, da ga slavimo i tako u nebo dođemo. Znate, zašto smo na svijetu? Upravo zato Bog je stvorio čovjeka radi sebe, da ga uvede u svoju božansku obitelj. To je tajna, to je misterij čovjeka. Zato je i biblijski pisac i napisao, znate, u izvještaju o stvaranju, meni to isto tako jako znakovito. Nakon svakog dana stvaranja piše i vidje Bog da je dobro. I vidje Bog da je dobro. 6. dana kada je stvorio čovjeka, pisac je imao potrebu da zabilježi i vidje Bog kad je stvorio čovjeka. I vidje Bog da je jako dobro. Dakle, na čovjekovim je Bog bio najviše zadovoljan. To je remek djelo Božje ljubavi. Zamislite si malo, znate. Divna su stvorenja, ono što sam spominjao, i Sljeme, i šetnja kroz do kraljičina Zdenca, i otići nekamo na Plitvice, i otići na more, i ne znam kamo prošetati, i vidjeti divne šume. Sve su to divna Božja stvorenja. Ali iznad svega toga je čovjek. Čovjek je divni, znate. Divniji od Plitvica je tvoj muž. Divniji od Kornata je tvoja žena, znate. Divni je Božje stvorenje. Tako je to Bog rekao. Tako je zabilježeno, znate. A mi se divimo, lakše nam se diviti, znate, tim bićima i tim stvorenjima i stvorovima oko nas,
malo nam je teže diviti se jedni drugima. Znate, malo nam je teže to prepoznati i u sebi. Jesi li ikada se malo gledao u ogledalo, ali ne narcisoidno, nego vjerski, i prihvatiti, Bože, baš je ovo lijepo stvorio, gledajući sebe, znate. Ili smo mislili da bismo mi to bolje stvorili, znate, mi bi si malo ispravili kosu, malo nos poravnali, malo bradu po, i tako oduljili lice i ne znam kako, šta bismo mi sve ispravljali na sebi da imamo moć, znate. Mi bismo ispravljali Božje stvaranje. Zaboravljamo da Bog sve savršeno čini. Možda bi dobro bilo da na ovom seminaru uđeš malo u korijene svoga bića i da vidiš da li prihvaćaš li samoga sebe kao savršeno Božje djelo. Zar misliš da bi Bog mogao nešto površno napraviti? Zar misliš da bi Bog mogao nešto nesavršeno napraviti? On te je stvorio savršeno po svojoj zamisli. Znate? Savršeno po svojoj zamisli. Znate, divimo se slikama Leonardo da Vinci ili Michelangela, jer su izvrsno savršeno učinio umjetnik što je imao u svojoj zamisli, znate. A divimo se i modernim nekim slikarima koji nisu tako slijedili anatomiju, ali su učinili savršeno ono što su oni u sebi nosili. I to su isto tako remek djela njihovih umjetničkih stvaranja. Znate, prihvati sebe kako te je Bog zamislio, a ne kako se ti zamišljaš. Jako je važno, prihvati sebe kako te je Bog zamislio. Bog je točno ostvario što je on imao u zamišljaju kad te je stvarao. Točno te je tako želio, znate. Tako je važno da samog sebe baš takvog prihvatiš. Ja znam da bismo mi mnogi htjeli da smo se rodili kasnije, ali nije. Ti smo takvi smo kakvi jesmi. Prihvati se, znate. Kada ne prihvaćamo svoju spolnost, da sam muška, da sam žensko, prihvati se u tome što jesi. Prihvati se u svom izgledu. To je strašno važno da u sebi stalno ne želiš korigirati Božje poteze. Kao da ne priznajemo da Bog sve savršeno stvara. To je pitanje vjere, znate, pitanje duboke vjere, povjerenja prema Bogu. Prihvaćanje samog sebe. Dakle, prihvati se. I vidje Bog da je jako dobro. Pa evo i opet jedna vježba. Malo pogledaj lijevo i desno i vidi kako je to jako dobro i jako lijepo. Susjed kraj tebe je mis svijeta. Mis svijeta. Evo, pogledaj malo. Jedan pljesak za misice i miseve. Bog, daj. Kako ste lijepi.